Dragi moji gledatelji, veliki pozdrav. Drago mi je svi koji me redovito pratite da ste sa mnom i danas veliki broj vas možda koji nikada niste čuli. Za mene možda gledate prvi video zapis, isto mi je jako drago da ste ovdje. Ja još uvijek ne mogu vjerovati, ovaj današnji video zapis je negdje oko 4200 video zapis kojega sam ja napravio u zadnjih 5 godina na YouTube kanalu. Dakle, 4200 video zapisa, ni sam ne mogu vjerovati kako je to uspjelo, ali je jedna od tema koju sam često pričao jer je dio moje svakodnevne struke je nešto što se naziva artroza koljena. Ja liječim artrozu koljena mojim pacijentima preko 25 godina i u današnjoj emisiji ću vam dati neke od dijelova mojih specijalnih programa prirodnih liječenja kojima ja drage volje prepisujem i liječim moje pacijente diljem svijeta. U današnjoj emisiji ćete saznati što je artroza koljena, koji su glavni uzroci, zašto imate artrozu koljena, koji su najveće greške koje radite, a što ja u svojoj ordinaciji gledam svaki dan desetljećima i zašto ste uvijek sve gore i lošije i nikada nećete biti bolje, koji su najpotrebniji minerali, koji su najpotrebniji vitamini, dati ću vam specijalne prirodne lijekove koji mojim pacijentima pomažu i to i puno više u današnjoj emisiji. Artroza koljena je jedna od najozbiljnijih bolesti ovoga tipa u modernom načinu života. Mi živimo u vremenima i to je posljedica lošeg načina života da u zadnjih nekoliko desetljeća je rapidno porastao broj osoba koje imaju artrotske promjene. Artrotske promjene generalno nastaju od loše prehrane, konzumiranja lijekova, prekomjerne tjelesne težine i puno ostaloga. Ono što vam zapravo želim reći, kod artroze koljena hrskavički materijal se u zglobu pogoršava zbog trošenja. Artroza koljena ili gonartroza je bolest zgloba koljena uzrokovana trošenjem hrskavice. Hrskavica stabilizira zglob i štiti ga od oštećenja. Pogoršanje funkcije hrskavice može uzrokovati ograničeno kretanje i jake bolove. Postoje dvije vrste artroza. Primarna artroza je genetski oblik, a ovaj oblik bolesti može trajati cijeli život bez da bude primijećen. Sekundarna artroza uzrokovana je vanjskim utjecajima kao što su prekomjerna tjelesna težina, lijekovi, loša prehrana, teški fizički napori, starije godine života i mnogo drugih faktora utječe na ovaj problem. U najjednostavnijoj verziji kako trebate shvatiti od ove dvije klasične vrste artroze koljena, ova genetska je puno rijeđa. Artroza koljena nastaje, rekli smo, radi lošeg načina života, loših životnih odluka i naravno ignoriranje simptoma i pogrešnog liječenja cijeli svoj život. I ono što je naravno glavni problem, biti će oštećenje hrskavice u vašem koljenu koji u nekakvim kasnijim fazama počinje manifestirati sve one probleme. Dakle, glavni problem će biti hrskavicu, kako hrskavicu spasiti da ona ne dođe u nekakvu puno goru situaciju. Obilježja artroze koljena tipična su za artrozu bilo kojega zgloba. Specifičnost artroze koljena je ta što njezin nastanak se odvija u dvije faze. Fazu preartroze i artroze. Fazu preartroze većinom je teško prepoznati klinički. Jednostavno rečeno, u toj fazi nastupaju početne promjene u zglobu koljena koje će dovesti do prave artroze, ali još uvijek nema simptoma bolesti ili su oni zanemarivi. Prave i degenerativne promjene u zglobu dovešće do pojave prvih simptoma. I kada govorimo o simptomima, artroza najčešće započinje neprimjetnim i sporo progredirajućim simptomima poput tumora i povremene bolesti. Sve se više smanjuje opseg pokreta u koljenima, okolni mišići atrofiraju te se javlja šepanje. Glavni simptom artroze koljena je bol u koljenu koja se javlja u početku prilikom hodanja, a kada je bolest napredovala javlja se i u trenutku mirovanja. Bol započinje u trenutku kada bolesnik započinje prvih nekoliko koraka u danu, odnosno nakon faze mirovanja, sve dok se zglob ne razgiba. Ograničena mu pokretljivost, a često osoba osjeti i bol i u trenutku kada se oblači, recimo cipele. Kasnije se javlja stalna bol tijekom kretanja, čak i u mirovanju, a uz napredovala faza bolesti.
krepitacije zbog pucketanja zgloba, te dolazi do otežanog kretanja. Ono što vam toplo htio, moji dragi gledatelji, preporučiti. Ključ liječenja bilo koje bolesti je zaustavljanje bolesti u onim ranim fazama oboljenja. Naravno da vjerujte, svi se želite liječiti na prirodan način. Jer prirodni lijekovi i ciljani programi prirodnih liječenja vama će omogućiti oporavak bez jedne nuspojave. A želite se liječiti bez nuspojave, ali tako, moji dragi gledatelji? Ne želite se liječiti s nečim što će vama na duže staze jako naškoditi vašem organizmu. Ono što morate znati, ove artrotske promjene u daleko najvećem broju slučajeva progrediraju postupno tijekom dužeg vremenskog perioda. Vi artrozu koljena ćete u najvećem broju slučajeva imati vremena da ju rješavate mjesecima i godinama prije. Zašto nitko to ne radi? To je jedan nevjerojatan fenomen modernog čovjeka. Jer u najvećem broju slučajeva artrotske promjene od nekakve početne faze do nekakve iznimno teške faze možda mogu proći čak i godine. I vi sad imate godine da promijenite način života i da unosite prirodne lijekove, a praktično to nitko ne radi. To je jako, jako interesantno. I ono prvo što bi trebali shvatiti bit će početni simptomi artroze koljena. Da vam to jednostavnije kažem, ona i rano jutarnja ukočenost i bolovi koji se vama javljaju nakon spavanja. Dakle, vi ste se ujutro probudili i hoćete prošetati, ne znam, do kuhinje, kupalnice ili slično, vi primijetite da u prvih nekoliko minuta ili otežano se kretate. Osjećate laganu bol u koljenu, laganu ukočenost u koljenu, međutim vi se to razgibate, nakon par minuta vi većinu dana hodate kako treba. Ako u tim fazama primijetite da je to artrotska promjena, onda možete to na izvanredan prirodan način rješavati. Sve dalje što situacija ide u goru problem, kasnije će biti teško liječiti, a na kraju će biti u potpunosti nemoguće. Kako bolest napreduje, bol se širi ponekad u cijelu nogu, a pokreti poput savijanja ili penjanja stepenicama postaju teži i bolniji. U odnosu na zdravi zglob, u zglobu pogođenom artrozom nalazimo suženje zglobnog prostora, degeneriranu hrskavicu, koštane izdanke ili osteofite, te sklerozaciju koštanog tkiva. U neposrednoj okolini zgloba, ponekad uz pojavu cističnih tvorbi. Zbog specifičnosti u živčanoj inervaciji ponekad se javlja prenesena bol u koljenu, pa je iz tog razloga kod svake boli u koljenu važno provjeriti kakvo je stanje u okolnim tkivima. Brzo napredovanje artroze koljena znači da će se sav materijal hrskavice u doglednoj budućnosti uništiti. Tada nezaštićeni krajevi kosti utrljat će se jedan od drugi i to obično uzrokuje teška ograničenja, bol i slično. I to su zadnje faze oboljenja koje veliki broj dolazi kada već čujete da vaša hrskavica ogoljela, uništena, kada se vama kosti trljaju jedna od drugu. To znači da ste godinama zanemarivali i jako se loše liječili, dolazili do onih najgorih faza. Kada idete na operacije, to nikome ne bi preporučio i onda morate živjeti sa posljedicama lošeg načina života i loših odluka koje ste vi napravili. Dakle, potpuno uništenje hrskavice, što se događa u određenom broju osoba, dovodi vas praktično do nepovratnih promjena i oštećenja zgloba koljena. Kako spriječiti i liječiti artrozu koljena na prirodan način? Prvo krenimo od vitamina. Najvažniji vitamin koji vam treba je vitamin B3. Vitamin B3 koji se naziva iniacin, to je važan vitamin koji mijenja lipide i topljenje u vodi. Nevjerojatnu ulogu ima u pretvorbi ugljikohidrata, masti i proteina u gorivo za stanice. Promiče zdravlje i štiti naš DNA, a istraživanja pokazuju da značajno štiti od raka grla i raka ždrijela. Vitamin B3 je važan vitamin za održavanje zdravog srca i metabolizma. Plus pomaže u ravnoteži razine kolesterola u krvi. Osim toga pomaže kod funkcije mozga, zdravlja kože, čak i sprječavanja i liječenja dijabetesa. Kao svi minerali i vitamini, vi njih za Boga miloga trebate svaki dan. Svaki od minerala i vitamina, kao što recimo sad govorimo o vitaminu B3, imaju neki razlozi zašto su neki možda bitniji za neke druge bolesti i oboljenja. Ali ono što u minimalnim situacijama morate znati, minerali i vitamini se treba uzimati uz ciljanu kvalitetnu hranu. To je daleko najbolji izbor.
Kada nemate izbora jesti kvalitetnu hranu ili ne želite jesti, onda jednostavno morate pronaći visoko kvalitetne dodatke prehrani na bazi, kao što sad govorimo, vitamina B3. Napominjem, visoko kvalitetne dodatke prehrani. Većina ih je nažalost jako loša. Vitamin B3 ima mnoge zdravstvene blagodati o kojima sam puno puta pričao na mome kanalu. Za danas vam je najbitnije zapamtite da je ovo vitamin koji potiče zdravlje zglobova, a danas razmišljamo o zglobu koljena. Istraživanja pokazuju da vitamin B3 učinkovito poboljšava pokretljivost zglobova. Zapravo studije su otkrile da povećani unos niacina može biti povezan s nižim razinama bolova u zglobovima, plus smanjenom upalom povezanom sa stanjima poput artroze koljena. Kao tretman za osteoartritis ili bol u kostima i zglobovima, niacin se obično propisuje visokim dozama za svoj protuupalnih učinaka. Smanjenje upale može pomoći smanjiti simptome artritisa i pomoći u funkciji zgloba kuka na prirodan i siguran način. Koje su preporučene dnevne doze niacina za odrasle osobe? Muškarci 16 mg dnevno, žene 14 mg dnevno, trudnice i dojilje 17 do 18 mg dnevno. Hrana bogata vitaminom B3 su organska jetra, pileća prsa, tuna, puretina, losos, inčuni, govedina, kikiriki, avokado, smeđa, riža, cjelovite žitarice, gljive, grašak i patat su prirodni izvori vitamina B3 i bi vam mogao značajno pomoći. Prvi korak je unos vitamina B3. Mogu vam lako pomoći smanjiti upalu, povećati pokretljivost, a to je ono sve što želite na potpuno prirodni i siguran način. Drugi vitamin koji igra ključnu ulogu da bi vaša zglob koljena bio na puno boljoj situaciji će biti apsolutno vitamin B6. Od proizvodnje crvenih krvnih stanica do pretvaranja hrane u gorivo, do jačanja raspoloženja i imuniteta. Potencijalne prednosti vitamina B6 i ključni načini na koje ovaj vitamin topiv u vodi utječe na zdravlje su neusporedivi. Djeluje zajedno s nizom drugih vitamina i minerala u tijelu kako bi optimizirao gotovo svaki aspekt zdravlja i podržava funkciju jetre, krvnih stanica, kože, očiju, živčanog sustava i šire, kako bi se osjećali najbolje što možete. Vitamin B6 također pomaže tijelu u održavanju zdravog živčanog sustava. Proizvodi hemoglobin koji prenosi kisik u crvenim krvnim stanicama u cijelome tijelu. Pomaže osiguravanju energije iz hrane koju jedemo, radi na uravnoteženju razine šećera u krvi. Djeluje kao prirodni analgetik, pojačava raspoloženje i također poboljšava imunitet povećavanjem sinteze antitijela koji se koriste za zaštitu našeg tijela. Međutim, potencijalne B6 prednosti ne prestaju na tome. Zapravo studije pokazuju da vitamin B6 također može održati zdrave krvne žile, smanjiti simptome reumatoidnog artritisa, spriječiti bubrežne kamenice i još mnogo toga kako bi se povećalo vaše zdravlje. Ono što mi danas sigurno znamo, ovaj vitamin će vam pomoći zdravlju vaših zglobova. I ne samo zgloba koljena, nego bilo koju artrovsku promjenu da vi imate u vašemu tijelu. Može biti kuk, može biti leđa, mogu biti recimo prsti, reumatoidni artritis ili bilo koja druga vrsta artritisa. Ovaj vitamin vam mogao pomoći. I opet želite ga znati koje su preporučene dnevne doze, želite znati koje namirnice su krcate sa ovim vitaminom. Niske razine vitamina B6 su povezane s povećanim simptomima artroze koljena i drugih oblika artritisa. Ukoliko nemate dovoljno vitamina B6, imat ćete jaču upalu, bol i ukočenost. Preporučena dnevna doza, muškarci i žene ispod 50 godina 1,3 mg dnevno. Muškarci iznad 50 godina 1,7 mg dnevno. Žene iznad 50 godina 1,5 mg dnevno. Hrana bogata vitaminom B6 su organska goveđa jetra, organska pileća prsa, organsko mlijeko, organska rikota sir, losos, tuna, jaja, organska pileća prsa, jetra, mrkva, špinat, batat, zeleni grašak, banane, slanutak, avokado, luk, pistacije, kestenje, lubenica, bazga, mango, ananas, marelice i grožnje,
to su sve namirnice koje su krcate ovim vitaminom. Dakle, ova dva vitamina su vam ključna. Generalno, kada ne znate i ne jedete ništa od ovih namirnica koje sam vam rekao, kupite kvalitetne dodatke prehrani. Generalno, ono što će vam trebati, biti će vam nešto što se naziva vitamin B kompleks. I onda kada ga već uzimate, i ovo što sam preporučio kao preporučene dnevne doze, ako kupite visoko kvalitetni dodatak prehrani koji se naziva vitamin B kompleksa, i ako imate ove preporučene dnevne doze, ovo bi vam moglo pomoći zaustaviti i spriječiti napredovanje artroze koljena. Koji minerali igraju ključnu ulogu u artrotskim promjenama? Prije svega to će biti magnezij. Magnezij je vjerojatno najvažniji mineral u tijelu, zbog čega nedostatak magnezija može biti veliki problem. Ne samo da magnezij pomaže u regulaciji kalcija, kalija i natrija, već je neophodan za zdravlje stanica i kritična je komponenta više od 300 biokemijskih funkcija u tijelu. Morate voditi računa o tome da mnoge osobe uzimaju lijekove svaki dan. Posebno lijekove koji se nazivaju diuretici i blokatori protonske pumpe, koji uništavaju magnezij u našem tijelu. Kroničan nedostatak magnezija se često vidi kod dijabetičara, visokog krvnog tlaka, bolesti srca, migrena, grčeva, teških menstruacija, depresije, osteoporoze i astme. Kao što sam malo prije rekao, preko 300 enzima u tijelu ne može normalno funkcionirati ako nema magnezija. 60% magnezija se nalazi u kostima, 30% u mišićima, mekim tkivima, 6 do 7% magnezija, a oko 1% u krvi. I to je jako bitno za reći. Magnezij igra nevjerojatno bitnu ulogu, rekli smo da je jedan od najvažnijih, možda i najvažniji mineral našeg tijela. Ključ je da shvatite da mi živimo u vremenima da otprilike 80% odrasle populacije ima kroničan nedostatak magnezija, a veliki broj vas to apsolutno nije svjestan. Nitko od vas ne radi pretrage i što je još gore kod magnezija. Vi možete izvaditi krvne pretrage da zapravo ništa ne otkrijete. Zašto ne otkrijete krvnim pretragama ništa pametno u vezi magnezija? Jer magnezija nemate puno u krvi. Zato ga imate puno, rekli smo, u kostima, koštanim strukturama i slično, i onda morate raditi ciljane pretrage da bi saznali da li magnezij fali. Međutim, generalno, magnezij vam je izvanredan za zaštitu vaše artrotskih promjena, specijalno u koljenu. Koje su preporučene dnevne doze? To će biti oko 1000 mg dnevno za artrozu koljena. Hrana bogata magnezijem, špinat, grah, avokado, sjemenke suncokreta, sjemenke badema, organska soja, organski kikiriki, cjelovite žitarice, tamna čokolada, orašasti plodovi. Uz magnezij vam naravno treba i kalcij od 1500 do 2000 mg dnevno, te cink 50 mg dnevno i bakar 3 mg dnevno. Dakle, za zdravlje koljena osigurajte si hranu bogata vitaminom B3, B6, magnezijem, kalcijem, cinkom i bakrom. To su nutrijenti koji vam izvanredno trebaju. To je u najkraćim verzijama što vam treba od minerala i vitamina. Jedite hranu, imate ovdje 30-50 namirnica koje su bogate ovim. Ključ je da shvatite u čemu vi najviše griješite. Ja ću vam reći, ovo moji dragi gledatelji, iz mog svakodnevnog rada. Rekao sam more puta, 1000 pacijenata sam u svom životu izliječio od artrotskih promjena i samoga koljena, i zapravo svaki pacijent kojega sam ja vidio u svom životu radi jedno te isto. Prvo što radite, ignorirate tegobe. Dakle, imate simptome, oni što dulje napreduju, vi loše liječite, kasnije dođu puno gore situacije. Vam kako su situacija sve lošija, ono prvo što radite, što je zapravo najgora situacija, počinjete uzimati lijekove za bol. Dakle, vas boli koljeno, čemu se vi prvo okrećete, biti će lijekovi. Vi kada uzimate lijekove, u kratkom vremenskom periodu oni vam ne mogu naškoditi. Praktično niti jedan lijek, ako ga uzimate 2, 3 dana, 5 dana, čak možda i 10 dana, neće vam naškoditi. Međutim, vi kada počnete lijekove uzimati tjednima, mjesecima, ja to gledam svaki dan ili ne znam godinama, što vi, dragi gledatelji, možete očekivati? Možete očekivati rapidno pogoršavanje drugih problema. Osim što nijedan lijek na svijetu neće izliječiti vaše artrotske promjene u koljenima, problem dolazi sa ovim nuspojavama koje vi pijete sa lijekovima. Vi kada njih uzimate bez ikakvog stručnog nadzora,
i bez razmišljanja da vama ti lijekovi ništa kvalitetno ne rade i dobijete kasnije probleme. Probleme sa probavom, probleme sa nesanicom, probleme sa imunitetom, probleme sa jetrom, probleme sa bubrezima, probleme sa srcem. Puno toga se počne gomilati. I vi najčešće krenete od jedne tablete za bolova za koljeno, nakon par mjeseci završite na 2, 3, 5 i ja vam gledam pacijente koji svaki dan konzumiraju po 10, 15, 20 lijekova dnevno. Da li vi možete, dragi gledatelji, zamisliti da vi pijete 10, 15 lijekova dnevno? Za bolove, za leđa, za jetru, za srce, za dijabetes, za sve. Kakav je to život? Je li to nekakav zdravi život? Naravno da nije. I ključ je da shvatite, ako išta od toga djeluje, čak i lijekovi koje vi pijete, valjda bi ih pili i onda bi nakon određenog broja dana, vremena, vi ih više ne bi pili. Je li tako? To znači da lijek djeluje, vi ste izliječeni i vi nema potrebe da njega pijete mjesecima i godinama. A zašto vi pijete lijek godinu dana, 2 godine, 5 godina i vama nikad nije dobro i nikad niste zdravi? Jeste se ikad, moji dragi gledatelji, to pitali? Čujte kakav nevjerojatan fenomen. Pijem lijekove, a nikad nisam zdrav. I zašto onda pijemo lijekove? To bi se trebali jako dobro zapitati. Ključ je, dakle, konzumiranje loše hrane, loših namirnica, ignoriranje simptoma, pijenje lijekova. Situacija se pogoršava i što je situacija sve gora, nakon određenog broja, možda čak i godina, završate na operacijskom stolu koja je najzadnja faza svega toga i to je ono, kako bi rekao, pred kraj. Završite najčešće u kolicima, teško pokretni i to nikome ne bih želio preporučiti. Puno lakše liječenje bilo kojeg tipa su one početne prve faze bolesti. Nažalost, vi svi u moju ordinaciju dolazite kada ste došli na najzadnjih faza bolesti i oboljenja, a došli su radi ignoriranja simptoma, gutanja lijekova, jedenja šta vam god padne na pamet, prekomjerne tjelesne težine i generalno super lošeg načina života. I znate što još radite, moji dragi gledatelji? Ajde ovo zapamtite jednom zauvijek. Što se tiče čak, ovo smo rekli o kemijskim lijekovima, što vam realno ne trebaju. Sad ćemo govoriti malo o prirodnim lijekovima ili dodacima prehrane. Kao što sam na početku emisije rekao, na svom kanalu smo stavili na YouTube oko 4200 video zapisa. Dakle, zdrav način života i prirodni lijekovi su dio moga života 25 godina i na taj način primarno liječim moje pacijente. Ja vam u svojoj ordinaciji dalje koristim medicinske metode koje su izvanredno dobre, ne mogu vam naškoditi. Nisu sve medicinske metode loše. One medicinske metode, kada se vi liječite s njima, a da vam ne naškode, samo vam pomažu, savršene situacije. I vi imate takvih metoda, ja u svojoj praksi radim redovito. Ključ je, nažalost, što vi radite naravno pogrešno. Ono što se događa, vi kada dođete u nekakve kasnije faze bolesti i oboljenja, vama je tu izuzetno teško pomoći jer ste jednostavno došli do toga. Što se tiče prirodnih lijekova, evo mi jedna informacija što veliki broj vas ne zna, osim vi koji me pratite svaki dan. Kao sve industrije, jel tako, moji dragi gledatelji, cilj je da se zaradi što je više moguće novaca. I vi kada uzimate prirodni lijek, nevjerojatna je šansa da ćete uzeti izuzetno loš prirodni lijek. Zašto? Zato što ih velika većina kompletno smeće. Ja bih vam rekao, na osnovu mog iskustva, 95% prirodnih lijekova što vi kupujete je smeće. I šta sad vi radite? Vi ste čuli radi nekakve reklame, televizije, internet, odete na neke drogerije i kupite vitamin B3. Kupite cink, magnezij i sad vi mislite da ste uzeli izvanredan prirodni lijek. Niste, moji dragi gledatelji. Niste, jer taj prirodni lijekovi se tu ne prodaju i imate jako malo kompanija na svijetu koje proizvode izvanredne prirodne lijekove. Prevedeno vam ovo znači, loš prirodni lijek kada ga kupite, kao što su recimo biti vitamini B kompleksa, oni vam neće ni pomoći, niti odmoći. Generalno znači, bacali ste novce. Njene kreme, njene tablete vam ne pomažu. Koliko god se trudili vama putem reklama reći da išta od toga pomaže i sve to što vas naravno navode reklame i poznati celebrity, mene su u zadnjih 5 godina vrbovali iz desetke kompanija proizvođača dodataka prehrane da reklamiram njihove proizvode. Ja sam sve do zadnjega odbio jer vam ne želim reklamirati nešto što nema utjecaj na vaše zdravlje. Ja ću vam, drage volje, reklamirati proizvod, ali kada dođe do te situacije da ja znam da je to vrhunski proizvod. Ja vam danas znam možda jedno 30 kompanija na svijetu koji proizvode izvanredne prirodne lijekove. Dakle, vi prirodni lijek koji želite u vašem tijelu mora biti organski prirodni lijek. Mora prilikom proizvodnje, kako nastaje taj prirodni lijek u obliku
kapsula, tableta, čajeva, tinktura, mora proći proizvodnju gdje će biti u enormnom čistom obliku, bez kemikalija, bez kemijskih supstanci, bez herbicida, bez pesticida, bilo koji drugi supstanci i da na kraju izađe kapsula, tableta koji je organski proizvod. I onda vi kada takav prirodni lijek kupujete, onda ćete si dati šansu popravka ovih situacija. Većina, zapravo svaki prirodni lijek, molim vas, nemojte kupovati. Zašto kupujete na pamet i zašto kupujete na osnovu reklama, sami znate. Oni vam svi igraju na kartu vaše naivnosti, needuciranosti i zarađuju enormne novce za ništa. Pa zar Boga miloga, mi mislite da imate artrozu koljena i da ćete se namazati nekakvom kremom pa da će vama artroza koljena nestati. Ključ u svemome, moji dragi gledatelji, educiranje. I rekao sam more puta. Možete pratiti mene ako želite, ja ću vam volje dati moje znanje i savjete. I još jedna izvanredna verzija educiranja biti će čitanje knjiga. I kada pročitate jednu knjigu, bit ćete pametniji, kada pročitate 10 knjiga, bit ćete još pametniji. Kada pročitate 500 knjiga o zdravom načinu života, nutricionizmu i prirodnim lijekovima, onda ćete vi jako dobro moći razlučiti što je za vas dobro i loše. Zašto mi ne želimo se educirati? Zašto mi ne želimo ništa čitati? Za Boga miloga, ključ je da budemo što je moguće više kao guske u magli. I mi jesmo svi guske u magli. I zato kako vam ima jedan dio u Bibliji što je nevjerojatno dobro opisuje svu ovu situaciju. Jedan dio u Bibliji, Evanđelje po Mateju, govori kada slijepac slijepoga vodi, oba dva završe u jami. Znate što to znači? Slijepac slijepog vodi. I onda smo tu gdje jesmo. Mi smo danas u dio čovječanstva, povijesti, zapravo danas je sadašnjost kada nikad više nismo bili bolesni. Postoje istraživanja koje znamo desecima i više godina unatrag gdje smo znali koliko je otprilike bolesnih osoba na svijetu. Danas je nikad više bolesnih i bit će sve gore i gore, a to su mi krivi specijalno što, rekli smo, slijepac slijepoga vodi i mi bi sve radili nešto preko noći. Nama se proda jedna forma koja je nevjerojatna, popijete tabletu, popijete injekciju, zapravo dobijete injekciju, uzmete kremu i vaše problemi nestaju. Možete misliti, ne morate ništa u životu raditi, radite šta god hoćete, samo pijete tablete, mašite se kremama, bit će vam izvanredno. Nažalost, bit će vam puno gore. Koji prirodni lijekovi vam mogu pomoći? Prije svega, Bromelain uzima se 3 puta dnevno po uputama na ambalaži proizvoda. Chondroitin 500 do 1000 mg dnevno. Esencijalne masne kiseline uzimaju se 2 puta dnevno po uputama. Glukozamin koji je izvanredan prirodni lijek. N-acetilglukosamin 500 do 1000 mg dnevno. MSM 500 do 1000 mg dnevno, što je jako bitno za reći. Dakle, vodite računa, ovo što sam nabrojao, svaki od ovih prirodnih lijekova mogu pomoći. Samo mora biti izvanredan organski proizvod od najboljih proizvođača na svijetu. Dobro? Bilo koji drugi koji kupite u ljekarni, negdje vam je samo bacanje novaca. Druga jako bitna informacija. Postoji određeni broj namirnica koje vama značajno škode zdravlju vaših zglobova i zgloba koljena. Pa vam htio napomenuti koje namirnice su specijalno loše, koje rapidno uništavaju vaše koljeno i koje ih morate u potpunosti izbjegavati ako mislite išta pametno napraviti za zdravlje vašeg koljena. Prije svega postoji mnogo namirnica, zapravo većina hrane koju jedete, koja uništava hrskavicu koljena. Vjerojatno najgora namirnica koju ne smijete jesti je šećer. Posebno rafinirani šećer. Rafinirani šećer je u suštini šećer koji je toliko obrađen da su iz njega uklonjeni svi njegovi prirodni vitamini i minerali. To ostavlja čisti rafinirani ugljikohidrat koji tijelo ne može lako koristiti i ima nevjerojatan loš utjecaj na naše tijelo i hrskavicu zgloba. Ovo su namirnice sa velikom količinom šećera koji uništavaju hrskavicu koljena. Kolači, keksi, čokolade, slatki namazi. Džemovi, slatki umaci, sokovi, energetska pića, ledeni čajevi. Voćni jogurti, kroasane, vafle i peciva, pahuljice za doručak, sladoledi, bomboni, kave za van, zaslađivači za kavu, nadjevi za kolače i slastice. Sirupi iz dućana, poput sirupa za palačinke, vafle i sl. Ono što ne znate, da je u 70% namirnica za koje mislite da su slane namirnice se nalazi šećer. Upravo zbog toga bi trebali čitati etikete na ambalažama proizvoda. Vjerojatno u 60 do 70% slanih namirnica
proizvođači su dodali šećer. Ajde vodite računa, šećer je jedan od glavnih neprijatelja vašega zdravlja. Sve namirnice od slatkih, slanih, namaza, sve što sam sada nabrajao i puno više, kada god jedete, upala ide na gore, hrskavica ide na gore, koljeno ide na gore. Šećer izbaciti 100% ako možete, nažalost ne možete, onda ste tu gdje jeste. Svaki put kada pojedete slatku namirnicu, pamtite da vaše koljeno će biti puno gore, generalno vaše zdravlje će biti gore. Druga namirnica koju apsolutno trebate izbaciti, biti će namirnica koja se nazivaju bijelo brašno. Bijelo brašno je visoko rafinirana tvar koja se koristi u raznim prerađenim namirnicama i pekarskim proizvodima jer je lagano, proznačno i jeftino. Nažalost, rafinirano brašno potpuno je lišeno hranjive vrijednosti, gotovo bez vitamina, minerala i masti. To je čisti ugljikohidrat bez nutrijenata. Jedući bijelo brašno i njegove proizvode, dovodite se u veliku opasnost, specijalno vaše zdravlje, uključujući debljanje, zdravlje srca, upalu, dijabetes, probleme s probovom, pa čak i rak. I naravno uništavate hrskavicu. Ako ste ikada bili u pekari ili jeli zdjelu tjestenine, vjerojatno ste konzumirali bijelo brašno. Bijelo brašno je visoko rafinirana tvar koja se koristi u raznim prerađenim namirnicama i pekarskim proizvodima. I upravo, nažalost, rafinirano bijelo brašno je lišeno hranjive vrijednosti, bez minerala, vitamina i masti. Jednostavno čisti ugljikohidrat bez nutrijenata koji je nevjerojatno štetan za vaše zdravlje. Dakle, moji dragi gledatelji, to ono sve što najviše obožavate, pice, hamburgere i ostale katastrofe, sve što sadrži bijelo brašno. Nažalost, velika većina tih namirnica kombinira sve te otrove odjednom. Bijelo brašno, šećere, sol, nezdrave masnoće, da mi jedemo masovno. Ne znam šta bih vam rekao, meni vam je šokantno gledat, moji dragi gledatelji. Meni je nevjerojatno gledat kako mi punimo shopping centar i dućane brze hrane. I sad prođete bilo gdje se prodaje pice, hamburgeri, loša hrana, vidite sekciju u dućanima gdje su grickalice, gdje su alkoholna pića, ljudi masovno kupuju otrove svaki dan. Rekao sam, posljedica ovog lošeg načina života i odnosom ovoga svega je enorman porast bolesnih osoba. Mi ne postajemo bolesni radi toga što živimo zdravo, nego što živimo enormno loše. Na tom našem lošem načinu života koji je enormno impliciran u naše društvo, mi za uzvrat naravno trošimo sve što imamo od naših novaca, ne bili jeli, pili i ne znam šta radili, a za uzvrat toga je košta naše zdravlje i specijalno danas govorimo o artrozi koljena. Ovo je popis namirnica od bijelog brašna koje trebate izbjegavati: bijeli kruh, pizza, brza hrana. Pogače većina pekarskih proizvoda: tjestenine, bureci, pite, kroasane, keksi, kolači, krafne, fritule, churros, pogačice, pereci, kifle, belgijski vafli, francuski tost. Isto tako vodite računa o bijeloj tjestenini, bijeloj riži. To su slične vrste proizvoda koji štete vašoj hrskavici koljena. Postoji još mnogo loših namirnica, poput hidrogeniziranih ulja i nezdravih masnoća, grickalica, prerađenog mesa. Uništavaju vašu hrskavicu, ali o bolestima koljena sam pričao u nekoliko stotina video zapisa koje možete pronaći na mome kanalu. Ajde, molim vas, dragi gledatelji, još jedna informacija što vi ne znate. Ajde sad zamislite da uzimate najbolji prirodni lijek na svijetu. Uzmete, na primjer, nešto što se naziva Bromelain, ili ne znam, Same ili MSM ili bilo koji drugi prirodni lijek koji vama može pomoći. Hondroitin, glukozamin, izvanredni prirodni lijek. Vi kada uzmete najbolji prirodni lijek na svijetu, ajmo za lakše razumijevanje reći, uzeli ste najkvalitetnijeg proizvođača na svijetu, uzeli ste najbolji dodatak prehrani za vaše hrskavicu, za vaše koljena. Vi kada to popijete i kada tokom dana počnete jesti ovakve otrove, vi od tog prirodnog lijeka koji je najbolji na svijetu praktično nećete imati nikakav utjecaj. Jer vi prirodne lijekove, čak i zdrave namirnice, kada ih zalijete sa lijekovima i lošim ovim kemikalijama iz ovih loših namirnica, oni jednostavno pouništavaju učinak minerala, vitamina i drugih situacija. Jer veliki broj tih namirnica u sebi sadrži nešto što se nazivaju antinutrijenti. Što su antinutrijenti? Dakle, vi kada uzmete, kao što sam malo prije rekao, bijelo brašno, šećer, to je čisti ugljikohidrat sa 0 supstanci koje vam pomože vašemu zdravlju. I šta vi radite u vaše tijelo? Ubacujete
0 kalorija, puno kalorija, 0 nutrijenata. I ti nutrijenti sa svim ostalim otrovima u namirnicama poništavaju, zdjelu zelene salate koju ste pojeli i poništavaju učinak onoga tijela. I zato se dogodi da vi sad, veliki broj vas koji me prati i gleda, kažete ja živim zdravo, jedem zdravo, i uzimam recimo prirodne lijekove, to mi je interesantno. Cijeli život generalno mi je loš i onda ću popiti prirodne lijek i meni će biti super. Nikad vam neće biti dobro jer nažalost radite sve pogrešno. Koje namirnice želite jesti koje su jako, jako dobre? Koje su namirnice za artrozu koljena? Prije svega ananas. Ananas ili ananas muskus je tropska biljka sa jestivim plodovima. To je ekonomski najznačajnija biljka u obitelji Bromelacea. Enzim za probavu proteina, nazvan bromelain, odgovoran je za velik dio ljekovite moći voća. Bromelain je enzim, toči enzim proteaza, koji se nalazi u stabljici ananasa, posebno u jezgri, te u manjim količinama u jestivom plodu. Godinama se ovo voće koristi kao homeopatski lijek, jer spojevi u njemu djeluju na razgradnju proteina u manje peptide i aminokiseline. Prema istraživanja djeluje protuupalno, ali i protiv oticanja. Nadalje, ananas sadrži fitokemikalije, poput bioflavonoida i tanina, koji pomažu u borbi protiv oksidativnog stresa, koji donosi ubrzanom starenju. Dakle, ananas je jedan od onih prijatelja za koje mi danas znamo i onaj dodatak prehrani koji se naziva bromelainom je zapravo ekstrakt od ananasa. Okay? Ukoliko imate artrozu koljena, smijete jesti ananas, čak bi vam bilo preporučivo, jako dobar prirodni lijek. Druga situacija koju želite zapravo jesti je nešto što se naziva kelp. Kelp je također poznat kao kombu, dašima ili haidai, popularni sastojak azijske kuhinje. Član je obitelji Lumiraceae, velikih smeđih algi i raste u podvodnim šumama plitkih oceana. Postoji više od 30 različitih vrsta algi, od kojih je najčešća Saharija japonica, koja se široko uzgaja u morima Koreje i Japana. Morski led koji teče od Sibira do Hokkaida donosi minerale i stvara uvjete za rast izuzetno hranjivih algi, koji čine čak 90% svih morskih algi u Japanu. Kelp alge su bogate vitaminima i mineralima, kao i jodom. Jedna čajna žličica kelpa u prahu sadrži do 24 mg joda, što je oko 1000% dnevne preporučene doze. Imaju visoki unos kalija, vitamina B, D, C, E, magnezija, cinka, pa čak i germanija. I potiče zacjeljivanje kože. Samo 30 g kelpa sadrži oko 12% dnevne preporučene doze kalcija, esencijalne minerala za pravilan rast i zdravlje kostiju, zuba. Izvanredan je prirodni lijek koji će vama itekako pomoći. I za kraj bih vam još htio preporučiti, obavezno konzumirajte začin koji se naziva džumbir, čili papričice, tamno lisnato zeleno povrće, divlje ulovljenu masnu ribu, avokado, smeđu ližu, recimo kurkuma su izvanredni prirodni lijekovi. Ovo što sam danas pričao, moji dragi gledatelji, to je samo jedan mali dio jednih od mojih brojnih programa za artrozu koljena. Svi vi koji imate problema ovoga tika i ukoliko se želite ozbiljno liječiti, naravno nazovite moju ordinaciju i ja ću vam osobno sastaviti specijalan program prirodnog liječenja prema vašim potrebama. Svi vi koji ne možete doći do mene i ne možete dobiti moje informacije o liječenju artroze koljena, u jedan od mojih video zapisa koji ja, drage volje, svima vama radim, na vaše razmišljanje što vi na kraju krajeva želite u vašem životu. Ja osobno da sam na vašem mjestu, ja bih živio zdravo, uzimam zdrave prirodne lijekove, izbacio bi loš način života i kemijske lijekove i da bi si dao šansu svome tijelu da se oporavlja i od artroze koljena i bilo koje druge bolesti i oboljenja. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio i vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijep pozdrav. I želim vam preporučiti moju novu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Je službeno u prodaji na hrvatskom i engleskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. U knjizi ćete saznati više o bogatoj povijesti korištenja biljaka u liječenju. Naučit ćete kako uzgajati svoje ljekovite biljke, otkriti kako pravilno koristiti prirodne lijekove,
uz savjete o doziranju, mogućim nuspojavama i interakcijama sa lijekovima. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, idealan je vodič za korištenje prirodnih lijekova u borbi protiv najgorih bolesti modernoga čovjeka.